1:0 vodi Šibenik slavlje igrača u plavim dresovima. Zaista jedan dobar ubačaj Eleza i pogodak Rodića za 1:0 nakon one već spomenutog boljeg početka Osijeka. Uzvratili su Šibenčani, probudili se. Evo pogledajte sada taj ubačaj Eleza i zatim Rodić vara Vargića. Greške skupo koštaju gostujuću momčad Osijeka, sada pogreška Ivana Vargića. Nema Skendera već jedno duže vrijeme na vratima Osijeka zbog ozljede. Iskoristio je sada Ermin Zec ovo bespotrebno istrčavanje Vargića jer Vida je bio uz Zeca. Vargić tu nije mogao reagirati rukom i zatim napadač Šibenika to zabija bez nekih većih problema. Ja se ispričavam kolegi Veli Čečiju, ovdje je 2:1. Strijelac Ivan Miličević, evo ga ubačaj iz kuta, zaista jedna dobra reakcija Miličevića, prevario je tu vratara Blaževića i to je 2:1. Miličeviću je to 5. pogodak ove sezone. Istina, bravo za obje ekipe. 3 pogodka u prvih 15-20 minuta, mislim da sami govore se.